pozvala, ali prije nego što pozovem, moram reći da zaista vrlo veliku suradnju imamo sa njima. Prvu godinu nam je ispred udruge Roma bila gospođa Ramiza Mamedi. Prošle godine nam se odazvala gospođa Ana Dalipovska predsjednica ispred Evropske unije, a večeras nam se odazvao gospodin Ivan Rumbak, koji je ispred humanitarne svjetske organizacije Roma. Pa molim jedan pljesak za njega. Hvala. Poštovane dame i gospodo, ovdje su me lijepo predstavili, ali ja moram reći da unutar romske zajednice zasigurno i unutar ženske populacije Romkinje najviše trpe. I dan danas radi neznanja, nekulturnog ponašanja i pristupa maloljetničkih brakova koje branimo i za koje se borimo da više ne postoje, ipak dolazi do onoga da su Romkinje žrtve. Žrtve nasilja u obitelji, ekonomske iskorištavanje i tako dalje. Žalostan je podatak da institucije, kao što su već ovdje neki rekli govornici, ne rade ono što bi trebali, posvetiti svemu tome više pažnje. Svako i svaka osoba ima pravo na život, ima pravo i na djetinjstvo. Mlade Romkinje koje se udaju sa 14-15 godina i koje ne završi školu, ne mogu ići naprijed. One se vrte u jednom začaranom krugu. Dijete postaje majka. Jedna mala Romkinja koju smo uspjeli spasiti mi je rekla: u sutom noći razmišljam o svome djetetu, da li ga ko čuva, da li ga ko voli, da li ga pazi i mazi. Pa ja sam majka. Vrlo teške rečenice kad ti kaže dijete. Ili kad djevojčicu daju i mijenjaju za konja. Svako ljudsko biće ima pravo na život, na svoj odabir, na školovanje. Ponovno pozdravljam sve ove sudionike koji su bile ovdje, udruge, institucije, i dajemo vam podršku. Hvala vam, hvala svim onim malim ljudima, osobama koje se bore za čast, poštenje i miran život. Jer bilo kojeg spola osoba bila, ona ima pravo na život, a žene se ne tuku, žene se trebaju voljeti. Hvala lijepo.